Bog svima i dobrodošli u još jedan Recipeci video recept. Danas radimo nešto jako fino, nešto slatko, nešto jako kremasto. Jedan fini desert, meni omiljeni šnenokle. Šnenokle su desert koji se može napraviti od onoliko jaja koliko imate i u biti radi se od najosnovnijih namirnica. Jaja, mlijeko, šećer, brašno. Točka. To je to. Samo sve skupa moramo spojiti i moramo napraviti nešto fino i kremasto od toga. Kad su šnenokle u pitanju, tu nema puno dileme. Ili ih volite ili ih mrzite. Pazite što sam vam rekla. Ako ih niste do sad probali, značite već na prvi zalogaj. Ljudi koji ne vole šnenokle, ne vole ih ponajviše zato što se u njima dosta osjeti onako miris bjelanjka, a oni koji ih vole, apsolutno nemaju nikakve zamjerke. Prije nego što krenem raditi, moram razdvojiti bjelanjke i žumanjke. Radim šnenokle od 4 jaja, znači pa evo za početak idemo to napraviti. Sad kad smo razdvojili bjelanjke i žumanjke, prije svega moramo bjelanjke umiksati u jako, jako čvrsti snijeg. Pa se potrudite, ili to napravite sa ručnim mikserom ili stavite u kuhinski stroj, pa neka on to napravi umjesto vas. Idemo. Znači ovako, za šnenokle, rekla sam vam već prije, koristim 4 jaja, osim toga cijelu 1 litru mlijeka, brašno, šećer i vanilin šećer. Vidjet ćete kasnije za kremu za šta nam treba brašno, šećer, vanilin šećer. Za početak, dok su mi se bjelanjci mutile u ovakav čvrsti snijeg, vidite da je čvrst kad se ne može istresti iz ove posude, ja sam stavila mlijeko da zakuha jer mi sada moramo male noklice od snijega od bjelanjaka ukuhati u ovo kipuće mlijeko. Sad ću samo skloniti ovu kožicu koja se napravila na kuhanom mlijeku, da nam ne smeta. Opla. Sad kad je mlijeko provrilo, smanjit ću malo vatricu da ne bude baš prenaglo. I sada, sa žlicom uzimamo noklice, znači veličine, malo veće neka budu, ako budu baš premale raspadat će se. Znači jednu punu uz vrh ovako jušnu žlicu snijega, znači bjelanjaka. Stavimo ga u ovo kipuće mlijeko. Odmah uzimamo sljedeći. Odmah zatim još jedan i još jedan. To je to. 4 odjedanput u komadu, više od toga ne. 30 sekundi kuhaju se sa jedne strane. Nakon toga ih okrećemo i još 30 sekundi sa druge strane. I to je to. Vidjet ćete zašto. Znači, svakako si pripremite kad krenete raditi šnenokle jednu šuplju žlicu s kojom ćete moći vaditi kuhane žličnjake. Žemljonice nikako ne smiju kuhati duže od ovoga što sam vam rekla. 30 sekundi s jedne strane, 30 sekundi s druge strane. Evo vidite sada kako se oni počinju kuhati, polako se napuhuju i dižu. A ako biste ih kuhali duže od ovog vremena, onda bi se skvrčili. Znači, polako kada prođe 30 sekundi, okrenite žličnjak na suprotnu stranu i sačekajte još daljnjih 30 sekundi. Ako niste sigurni koliko je to, upalite si nekakvu štopericu ili tajmer dok se malo ne uhodate. Radila sam šnenokle nekoliko puta prije nego što su mi uspjele. Znači, stvarno je jako jednostavno, ali može biti totalni fijasko ako ne sjedite ove korake. Znači, ako ih prekuhate, one će vam postati gumene. Znači, nevjerovatno, na očigled će se početi onako kvrčiti i to neće biti jestivo. Znači, a opet, ne smijemo ih kuhati premalo i prekratko jer onda neće biti kuhane. Znači, čim prođe tih 30 sekundi, pripremite si posudu u kojoj ćete ih i posluživati i sa šupljom žlicom polako zagrabite i izvadite jedan po jedan. Malo ih otresite i ocijedite od mlijeka. Ovako. I sad vidite ono što sam vam rekla na početku, 4 po 4 maksimalno u ovakvu posudu, jer da smo ih stavili više, jednostavno nemaju mjesta. Ovako. Odložite i istim ovim postupkom skuhati sve žličnjake. I to je to. Za sada, znači možete vidjeti koliko smo ovih snježnih oblačića dobili. Tama onoliko koliko ih treba, od 4 jaja.
Znači, vidite da mi je ostalo malo mlijeka, ipak se to ocijedilo, pa ću sada ovom prilikom pokušati to istresti. Ili nam ne treba to mlijeko na dnu. Ove žlišnjake sada ću ovako ostaviti sa strane, a idemo pripremiti kremu. Prije nego što krenem raditi kremu, koja će se kuhati u ostatku ovog mlijeka u kojem smo kuhali i ove male bijele oblačiće, mlijeko moramo procijediti jer evo pogledajte i sami, ostalo je jako puno komadića bjelanjaka, a ne želim da mi se to osjeti u kremi, pa ću jednostavno mlijeko procijediti u drugu posudu u kojoj ću onda skuhati kremicu. Ovo nam neće trebati. Ko? I sada idemo pripremiti onaj ostatak. Znači, 4 žumaljka sa 5 uzvrh punih žlica kristal šećera. Sa 2 vrećice vanilin šećera. Prvo promiksati da postane svjetlo žuta masa. Sada dodati malo ovog toplog mlijeka u ovu smjesu od žumanjaka i šećera. Malo po malo dodavati mlijeko kako ne bismo prekuhali žumanjke na naglo. Znači ovako, 2 žlice su dovoljne. Malo promiksati i dodati oštro brašno. Mislim da sam ovdje stavila 2 jušne žlice oštrog brašna. Ne treba nam više, jer za sve nokle mi moramo dobiti kremu koja nije uopće jako gusta, jer s njom ćemo samo preliti ove napravljene žlišnjake. I tako ćemo u biti posluživati žlišnjake koji plivaju u fine kremici. Malo mlijeka, znači procijenite ako vidite da vam je ova smjesa pregusta, slobodno još malo mlijeka. Promiksati. To je dovoljno. I sada u ovo mlijeko koje je već vrelo i kipuće, samo ukuhati ovu smjesu od žumanjaka i brašna i šećera. Znači, princip je sličan kao kada ukuhavate puding. Možemo kupiti sve sa dnima. I uz mišanje prokuhati. Krema se kuha otprilike jedno 3 minute. Vidjet ćete kako će izgledati kad se bude zgusnula. Slobodno si malo pojačajte vatricu. Šnajnokle su vam u stvari jedan desert s kojim stvarno ne možete puno pogriješiti. Najveća greška se, kao što sam rekla, može dogoditi sa kuhanjem ovih žlišnjaka od bjelanjaka. A sa kremom stvarno nema greške, jer ovo je desert koji se poslužuje u čašicama nekakvim ili u desertnim onako nekakvim malim dijelicama. Znači, baš je nebitno da li će krema biti jako rijetka ili će malo biti malo manje rijetka. To apsolutno neće imati veze, vidjet ćete kad bude gotovo. Osim toga, ovo vam je jedan baš onako starinski recept, starinsko jelo, slatko, koje su često nama naše bake znale raditi, upravo zbog toga što su ovo namirnice koje su nekad bile u biti jedine i dostupne. Znači, jaja je skoro uvijek bilo, ako su to bile domaće kokice, tim bolje su jaja bila fina domaća. Našlo su uvijek tu nešto malo šećera, brašna naravno i u tren oka mogao je nastati ovaj fini desert. Naziv šnajnokle u biti definitivno dolazi iz germanskog područja, znači sam taj šne u biti je germanskog porijekla, znači snijeg od bjelanjaka, pa od tud taj naziv. S obzirom da ja sam odrasla u Vukovaru, moja baka je ovo često radila, ona je opet naučila kuhati od svoje svekrve koja je bila Njemica, znači to apsolutno nije ništa čudno. Vukovar je stvarno jedan multinacionalan grad u kojem je kuhinja isprepletena stvarno različitim vrstama utjecaja ljudi iz različitih krajeva. Ponajviše je to evo taj njemački austro-ugarski dio odradio. Pa od tud evo i šnajnokle
upravo tog naziva kod mene u mojoj recipeci u vukovarskoj kuhinji. Evo ga. Krema se skuhala, vidite da cijela nije stvarno jako gusnula, nema se ni od čega, samo su dvije žlice brašna unutra. I to vam upravo tako i treba biti. Idemo sada s tom vrućom vrelom kremom zaliti ove naše pripremljene žličnjake od bjelanjaka. Ovo meni već sad prekrasno miriši. Jako se lijepo vanilija osjeti u kremi. Znači, i što bolje jaja imate domaće, to će vam krema biti žuća. Evo ga. I to vam je, dragi moj, to. Šljene opet se sad za početak moraju prohladiti ovako na sobnoj temperaturi, a onda bi bilo dobro staviti u hladnjak ili negdje na hladno da se ohlade potpuno, jer najbolje prijaju kada su fino raslađene, onako u desetnoj čašici, možda sa malo čokolade gore posipane ili sa šećera u prahu, dajte mašti na volju. Svakako preporučam da probate što prije, zadovoljite svoje nejce za slatkim, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to niste napravili do sad, svakako pri tome stisnite i ono malo zvono za obavijesti kako biste uvijek na vrijeme bili obaviješteni o svim novim Recipeci video receptima. Mi se vidimo neki sljedeći put. Bog svima!